vozimo ispred nas brzinom 136 km na sat u prosjeku. Za presretanje potrebno objasnili su nam ipak malo više. Kratkom dionicom i naša se ekipa provozala u presretaču, a to su mogli svi oni koje je to danas zanimalo. Jedna je to od pokaznih vježbi organizirana povodom Dana policije. Interventna jedinica pokazala je kako se rješava teroristički napad. Svaki dan policiju obilježavamo u drugoj općini sa ciljem da svi stanovnici našega područja, posebno djeca, imaju prilike vidjeti pokaznu vježbu interventne jedinice policije kao i izložbeni prostor gdje izlažemo našu opremu s kojom raspolažemo, s kojom radimo, tako da svi oni koji nemaju prilike često sretati se s tim stvarima, da zaista na licu mjesta mogu vidjeti s čim raspolažemo, kako radimo. U Staroj Gradiški ističu, nadaju se kako će opravdati dobiveno povjerenje. Naime, u sljedećih nekoliko dana tamo će se otvoriti nova postaja granične policije, izgrađena prema svim europskim standardima, koja zadovoljava sve sigurnosne uvjete budućega Schengena. Novi objekat, znači zgrada postaje granične policije Stara Gradiška, je u završnoj fazi preseljenja. Objekat je građen sukladno europskim standardima, znači iz Schengen Facility fonda. Svi troškovi, znači, koji su za izgradnju zgrade bili su iz europskih fondova. Uz pomoć Europske unije izgrađena je ta nova policijska postaja, najmodernija, to ćete vidjeti malo kasnije. I u toj postaji će raditi postaja granične policije. Vrijednost zgrade je negdje oko 18 milijuna kuna. Trenutno smo u fazi preseljenja, dok ne dobijemo još sve potrebne dozvole koje trebamo dobiti. Dobrobiti nove postaje vide i u općini. Ja se nadam da će dolazak i ovih 150 policijskih službenika i ja ih potičem i njih da malo nam krenu sudjelovati u društvenom sportskom životu. A sve ćemo vidjeti, sve ovisi o državi, obnovi stanova i ostalim stvarima. Nažalost, mi tu nismo jedini faktor, a ni oni koji mogu utjecati na to. U sklopu programa obilježavanja Dana policije položeni su vijenci i upaljene svijeće ispred spomenika poginulim hrvatskim braniteljima, a u mjesnoj crkvi Svetog Mihajla služena je sveta misa. Današnji dan, dan kada se sjećamo svih naših policajaca koji su bili i u vrijeme Domovinskog rata na prvoj liniji obrane. Danas oni čuvaju sigurnost naše Republike Hrvatske. Koja će, zahvaljujući novoj graničnoj postaji, ističu opremi i uvjetima rada, uskoro biti na još višoj razini.